Dragi gosti, Akademija likovnog umjetnosti širokog porijekla, večeras je domaćin ovog iznimnog umjetničkog projekta udruge Ja vrijedim iz Sarajeva pod pokroviteljstvom veleposlanstva Kraljevine Norveške u Bosni i Hercegovini. Pozdravljam gospođu Mariju Komšić, zamjenicu predsjednice udruge. Ovo mi je stari tekst, a nisam znao. A predsjednicu Vernesu Dedović, udruge Ja vrijedim i... Nisam uspio još. Ja sam pričao malo sam o ovom protokolu pogriješio, ali nema veze, uspio se ispraviti to. A sad vas molim za jednu minutu šutnje za preminulog člana Akademije likovne umjetnosti širokog porijekla, pa Jozu Bejića, temeljitelja Dobrotvora, koji se brinio do zadnjeg trenutka svog života za akademiju. Pokoj vječni Darinu Gospodinu. Zamolio bi predsjednicu udruge Vernesu da kaže par riječi za ovu prigodu i uoče s ovim. Hvala lijepo. Dobro večer. Ja sam Vernesa Dedović, predsjednik sam udruženja Ja vrijedim, umjetnost kroz kreativnost. Neću vas pozdravljati pojedinačno, to je učinio naš uvaženi dekan. Ja ću vas samo pozdraviti kao velike prijatelje i naše i velike prijatelje umjetnosti. Drago mi da ste prepoznali ove vrijednosti i da ste se odazvali u ovako velikom broju. Udruženje Ja vrijedim je sa sjedištem u Sarajevu. Mi smo aplicirali na ovim projektom Norveškoj ambasadi u Sarajevu i na našu sreću odobrili su nam financijski ovaj projekat. Projekat se sastoji u stvari u okupljanju studenata završnih godina svih akademija, akademije u Trebinju, Širokom, Sarajevu i Banja Luci. Uspjeli smo uvezati, što posebnu zahvalnost imamo prema dekanima tih akademija koji su prepoznali te vrijednosti, pomogli nam da odaberemo te studente, u stvari oni su nam ih predložili, i zajedno s nama idu kroz ovaj projekat veoma uspješno. Ovo je dakle treća izložba koju smo prezadovoljni. Kroz ovu izložbu, kroz izložbu radova, posebno se ispice su otišle na to druženje, na sklapanje prijateljstva, na sklapanje, oni dalje se radi ono što jeste cilj u stvari ovog cijelog projekta. Ne znam što više da kažem, pogotovo želim da zahvalim gospodinu dekanu na ovako izuzetno fino organizovanoj ovoj izložbi i nadam se da ova četvrta izložba koja nas čeka u Trebinju, ona će biti završna izložba, da ćemo se tamo okupiti u još većem broju i da ćemo tamo baš ono zaokružiti sve pozitivnosti na koje ćemo biti spremni kroz ovaj projekt. Ja se još jedan put pozdravljam i puno vam se zahvaljujem. Uvažavajući i cijeneći doprinos svih aktera sustava umjetnosti, metaforički govoreći, moglo bi se kazati kako su visokoškolske umjetničke institucije samo srce ili glavni generator u sustavu likovne umjetnosti na određenom prostoru.
Kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, s ponosom se može ustvrditi da posjeduje 4 takva motorna generatora. Umjetničku akademiju u Bajluci, te Akademiju likovne umjetnosti u Sarajevu, Trebinju i Širokom Brijegu. 4 srca koja u bosansko-hercegovački sustav umjetnosti već godinama ubacuju nove i specifične likovne tokove, impulse i naglaske. No, pored toga što funkcioniraju unutar širih skopova i sustava umjetnosti, likovne akademije su na jednoj dimenziji i zasebni unutar sebe zatvoreni akademsko-umjetnički sustavi i svijetovi u okviru kojih različiti akteri kroz razne uloge obavljaju različite funkcije. Stoga je iznimno važno da likovne akademije svoje relativno zatvorene i samodovoljne sustave umjetnosti otvaraju za utjecaj i drugih umjetničkih sustava i svijetova. Jedan od vidova tog otvaranja i međusobnih kreativnih prožimanja među likovnim institucijama svakako su i izložbe poput ovdje postavljene, na kojoj su izloženi radovi studenata 4 spomenute likovne akademije. Uvjereni smo da će se i ovaj put pokazati kako su ovakvim izložbama na dobitku svi sudionici spomenutih sustava i svijetova, i profesori, nastavnici, studenti i same likovne institucije, ali i svi ostali sudionici ove manifestacije koji barem kao zainteresirana likovna publika sudjeluje u kreiranju i održavanju jednog od podsustava umjetnosti. Iskreno se nadam da ova izložba svjedoči ne samo kreativnoj likovnom i umjetničkom i akademskom potencijalu koji Bosna i Hercegovina ima, nego i o potencijalu društvene interakcije u kojoj svatko od sudionika može doprinositi integraciji, ne gubeći ništa od vlastitih posebnosti. Bosna i Hercegovina može i zaslužuje biti društvo i država koju će svi njezini stanovnici doživljavati kao svoju i koju neće osjećati kao prijetnju vlastitom nacionalnom i kulturnom identitetu. Jedino takva Bosna i Hercegovina ima potencijal harmonizirati sve svoje različitosti i kreativno ih uklopiti u društveni i državni mozaik u kojem svaka sličica ima svoje mjesto i svoju vrijednost. Zamolio bih za kraj profesora doktora Ivu Čopaka, prorektora za znanost, da otvori ovu izložbu i da kaže par riječi. Poštovani gospodo dekani, predsjednice udruge, cijenjeni prodekani, ako su tu, dragi kolege profesori, asistenti, napose dragi studenti, svi cijenjeni gosti i uzvanici, u ime rektorice Sveučilišta u Mostaru, profesorice doktorice Ljerke Ostojić i naravno u svoje osobno ime sve vas srdačno pozdravljam. Na samom početku moram kazati da nam je iznimno zadovoljstvo što naša akademija, Akademija likovnih umjetnosti na Širokom Brijegu, sudjeluje u ovom značajnom projektu 4 akademije, dakle Sarajevo, Trebinje, Banja Luka i Široki Brijeg. I nadam se da je to početak jedne još tješnije suradnje između ove 4 akademije, naravno između ova 4 sveučilišta u Bosni i Hercegovini. Čestitam organizatorima, ali čestitam i idejnim tvorcima ovog projekta. Prije svega čestitam studentima, jer je ovo početak njihova i umjetničkog i akademskog djelovanja u budućnosti. Želim također puno sreće i uspjeha u životu, jer pored ovog umjetničkog rada i obrazovnog rada i sreća će im za kako trebati. I na kraju proglašavam ovu izložbu otvorenom. Hvala i čestitam.
Hvala.